Uključio sam se u natječaj pod nazivom I ja mogu biti nogometaš Zagore. Uvijek je zanimljivo pričati s nogometašima Zagore. Klub odlično organiziran, ima rezultate, zna zapapriti velikima, a velik je, barem po visini, i predsjednik nogometnog kluba Zagora, gospodin Mario Pajić. Mario, lijep pozdrav. Hvala vama što ste naši gosti. Osim po visini i po kilaži, balo. Nećemo o tome. Idemo mi radi o vašim rezultatima, koji su svake godine izuzetno dobri. Znamo za onu priču prošlogodišnju kada ste trebali ući u onu višu ligu, pa niste, ali eto, ostajemo tu prošlost iza, okrenemo se budućnosti, a budućnost je ovdje iza nas. Imate mlade kategorije, ali tako, ponosni ste na njih, imate i ovo pomoćno igralište na kojem treniraju. Apsolutno. Pa evo, čak ovo igralište smo prije par mjeseci smo napravili tako da naši najmlađi uzrasti kojih je sada trenutačno u klubu, znači cijeli omladinski pogon ima oko 160 djece. Čak ove godine imamo 7 kategorija, tako da ukoliko budemo prvi ove godine, niko se više ne može žaliti da nam fali kategorija. Samo blago pojašnjenje za prošlu godinu, mi smo i tada bili u pravu, međutim HNS je inzistirao na pravilniku koji se tek mora primjenjivati od ove godine. Jer statut jasno kaže, sve one odluke koje se donesu u tekućoj sezoni moraju se tek primjenjivati od iduće sezone. Tako da smo mi tu apsolutno u pravu, ali eto, HNS je naš partner, nije nam protivnik. Da pohvalim i HNS infrastrukturu, mi ćemo tu dobijeti još jedno igralište sa umjetnom travom u punim dimenzijama, tu iza ove tribine. Radi se dokumentacija, moramo promijeniti prostorni plan, staviti to u sportsku zonu i to smo pri kraju. Tako da očekujemo za 2 mjeseca da ćemo imati još jedan paralelni stadion sa umjetnom travom. Tu su znači mladi, tu je buduća još bolja infrastruktura. Apsolutno. A gdje će vam onda biti kraj? Koji su neki ciljevi, planovi evo, za ovu sezonu gdje ste također trenutno na prvim pozicijama? Pa okosnica ekipe je praktički ostala ista. Mi smo poznat kao klub koji unatoč nekom poluprofesionalizmu, znači taj rang treća NL Jug je, odnosno ta cijela treća liga kojih ima 5 u Hrvatskoj, to su nekakve poluprofesionalne lige gdje dosta igrača i radi, ali evo, neki i žive od toga. Tako da mogu reći da, odnosno pohvaliti se da naš klub egzistira na način da 80% prihoda ostvaruju naši članovi sponzori, a tek 20% daje lokalna samouprava. Mislim, tek. I to je dobro, tih 20%, jer lokalna samouprava itekako pomaže klubu i normalno bez nekakvog uzajamnog funkcioniranja ne bi bilo NK Zagore. U svakom slučaju, i ove godine mi smo, evo sad dijelimo prvo mjesto zajedno sa HV Posedarjem, tako da smo dosta dobri pretendenti i ove godine da osvojimo prvo mjesto. Za razliku od prošle godine gdje smo bili mi i Zadar, ove godine imate tu još i osim HV Posedarja i Primorac, Junak, Uskok, Biograd, tako da dosta je dobra je ovaj liga. Još se pripričava ona legendarna utakmica od prije nekoliko sezona kada ste na poluvremenu u Kupu Hrvatske vodili ovdje na ovom stadionu 1-0 protiv Dinama. Ove godine ste odličan otpor pružili prvoligaškoj Istri, dakle ono, to je ono s početka najave, znate zapapriti i prvoligašima. Pa gledajte, evo, da se osvrnemo prvo na utakmicu sa Dinamom, to je bilo 2008. negdje ovo vrijeme. Golom našeg poznatog poštara Šupe poveli smo 1-0, prekrasan ambijent, 8000 ljudi se natiskalo, tu su bile montažne tribine i onda praktički u drugom poluvremenu došlo je do izražaja ta fizička sprema i tu je Dinamo bio bolji, a ne toliko, na kraju su pobjedili sa 2-1. Ali u svakom slučaju ostavili su dečki jako dobar dojam. Što se tiče utakmice sa Istrom, isto tako u 17. minuti imali smo prvu stativu, ljudi su jako bili zadovoljni. Bilo je negdje oko 1500 ljudi, komparirali su našu igru sa igrom Hajduka, budući da Istra pobjedila Hajduka na Poljudu i evo, Istra je dala gol u 45+1, kasnije drugi negdje u 80. minuti, ali nismo se osramotili, da pače, obzirom na razliku od 3 ranga, ostavili smo dosta dobar dojam. Odlično, lijepo je biti predsjednik ovako jednog lijepog i uređenog kluba, pa koji su vam nekakvi ciljevi u bližoj budućnosti, osim naravno infrastrukture? Pa ovako, ne bih htio biti skroman. Uprava Zagore, odnosno upravi navijači Zagore i svi simpatizeri su
dovoljno zreli i dovoljno sposobni da klub u idućih možda u idućem razdoblju od 5 godina dovede čak do prve NL. Znači gdje igra vaš Orijent na primjer, nisu to nekakvi veliki financijski izdaci u odnosu na ovu tekuću ligu, s tim da u toj ligi imate i prihod od TV prava, a normalno mi kad bi se plasirali u te više rangove automatski bi bila veća posjećenost, proširilo bi se puno više sponzora koji bi suportirali klub, tako da mislim da smo mi zreli sa jednim dobrim igračkim kadrom i jednom upravljačkom infrastrukturom u narednih 5 godina doći do toga cilja. I to bi onda bilo super. Mi vam želimo doista da to tako i bude. Puno uspjeha i evo da namučite još kod proligaša da ih i dobijete ovdje. Hvala, hvala. Pa nadamo se to, nadamo se to. Ako ne iduće godine, onda naredni 3 godine sigurno bi željeli skinuti nekog proligaša i pokazati da Zagora ozbiljno misli na nogometno tržište. Treba vjerovati, jel tako? Tako je, apsolutno. Hvala vam puno na razgovor. Hvala. Toliko poštovani gledatelji, ovoj nogometnoj epizodi Đire Unešić. www.djirtelevizija.com, mjesto gdje možete pogledati ovu nogometnu, naravno, i sve ostale epizode serijala Đire Unešić. Lijep pozdrav s nogometnog stadiona Zagore.